večeras u Dnevniku donosimo. Grad Karlovac napravio aplikaciju Registar nekretnina. Karlovačka županija za rođendan dobila jedan od najljepših poklona, koncert najmlađih. Regionalna konferencija o bespilotnim letjelicama na Karlovačkom veleučilištu. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Hrvatski sabor je prije 10 godina, 30. travanj, proglasio Nacionalnim danom hitne medicinske službe. Cilj je senzibilizirati javnost o važnostima i specifičnostima ove iznimno odgovorne i teške djelatnosti. Evo što uoči ovog dana ističu ravnateljica Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu Maja Grba-Bujević i ravnatelj Zavoda za hitnu medicinu Karlovačke županije Perica Vucelić. Maja Grba-Bujević, dugogodišnja je ravnateljica Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu, koji je krovna organizacija svim ostalim županijskim službama. U Hrvatskoj hitna medicinska služba broje oko 4000 djelatnika, koji svojim požrtvovnim radom, koji nikada ne staje, pružaju medicinsku pomoć na licu mjesta te tako spašavaju živote. Hitna funkcionira 0 do 24, svih 7 dana, bez praznika, bez ičega. To je težak fizički i psihički naporan posao. I u Republici Hrvatskoj postoje županijski zavodi za hitnu medicinu koji imaju svoje ravnatelje koji su odgovorni za županijski dio, a mi zapravo nadziremo da se radi po standardima, da se radi po svim onim principima moderne hitne službe. Zadovoljna sam zaista s obzirom da hitna služba u Hrvatskoj ima otprilike 1,5 milijuna intervencija godišnje, to je veliki broj i sad kad gledamo u velikim brojevima zaista rade puno i rade kvalitetno i zadovoljno. Ona samo uopće kako to sve skupa funkcionira. Maja Grba-Bujević istaknula je i kako hitnjaci imaju problema unutar zdravstvenog sustava, ali kako nastoje na razne načine poboljšati svoj status i uvjete, a jedan od načina je provedba raznih projekata i edukacija za djelatnike. Reforma zdravstvenog sustava također je ključna u rješavanju problema. Pa reforma je na pragu, kao što znate, donešene su izmjene i dopune Zakona o zdravstvenoj zaštiti, te su dopune i zapravo preduvjet da bi se uopće reformski moglo pristupiti. Ono što je vezano za hitnu službu, vidim unapređenje u tome da će sada svi županijski zavodi imati uključen sanitetski prijevoz. To je bio veliki problem, to smo uočili i polovica zavoda ima sanitetski prijevoz, polovica je bila u domovima zdravlja. Tu je nastajala velika razlika i mi smo donijeli odluku da to bude zapravo objedinjeno. To je puno bolje i za djelatnike, a puno bolje i naravno i za pacijente. Perica Vucelić, ravnatelj Zavoda za hitnu medicinu Karlovačke županije, zadovoljan je radom hitne pomoći na području županije. Na prostoru Karlovačke županije 7 je ispostava gdje ljudi kontinuirano rade na zbrinjavanju hitnih i nehitnih pacijenata. Sam Zavod za hitnu medicinu Karlovačke županije kontinuirano radi na cjelokupnom poboljšanju. Trenutno i danas se provode edukacije u EDUKASIM centru u Karlovcu gdje ljudi kontinuirano rade na poboljšanju svog znanja kako bi zapravo mogli pružiti hitnom pacijentu najbolju moguću uslugu. Cilj nam je u konačnici i tom fluktuacijom zapravo da zadržavamo nivo kvalitete, jer to je jedini način kako se može napraviti kako bi rekli, najbolji mogući posao za pacijenta koji nas traži našu uslugu. Zavod za hitnu medicinu Karlovačke županije kontinuirano radi na poboljšanju uvjeta, a trenutno su u procesu pripreme dobivanja europskih sredstava za energetsku obnovu zgrade hitne pomoći u Karlovcu. Tijekom 5. mjeseca počinje specijalizacija medicinskih tehničara, a pojačano se pripremaju i za sezonu kako bi svakom pacijentu mogli pružiti što kvalitetniju hitnu medicinsku skrb. Valja reći kako mjesečno zavod na području županije dobije oko 3000 poziva te oko 1000 intervencija. Na sreću, karlovačkim hitnim službama ne nedostaje ljudi, prema riječima Perice Vucelića. Zaključno, upitana za komentar najavljenih prosvjednih aktivnosti medicinskih sestara, Maja Grba-Bujević smatra kako je povećanje plaća sasvim legitimno pitanje.
mislim da s pravom traže povećanje svojih plaća. Mi naravno podržavamo sve aktivnosti koje doprinose boljemu, pa tako evo i to, a naravno da nam je stalo i do toga da se zapravo zaista počne vrednovati i cijeniti rad, recimo konkretno sad djelatnika hitne, ali i cijelog zdravstvenog sustava. Obilježen je 30. rođendan Karlovačke županije. Na svečanoj sjednici, osim županijskih vijećnika i saborskih zastupnica, prisustvovao je sami vrh vlade. Premijer Andrej Plenković u svom je govoru istaknuo kako je upravo Karlovačka županija najčvršća karika u Hrvatskoj po razvoju. Naglasio je odličnu suradnju vlade i županije, te naveo projekte koje smatra najvažnijima. Vidjeli ste tijekom svečane sjednice i ovaj zaista poučan film o tome kako je županija krenula, koji su bili izazovi, osobito u vremenu Domovinskog rata i što se sve velikim naporima učinilo za njen razvoj, za njenu bitnu ulogu povezivanja kontinentalne i primorske Hrvatske, za infrastrukturne projekte, za evo projekt koji je ovdje posebno važan, a to je dio nizinske pruge između Zagreba i Rijeke, to je Hrvatski Leskovac-Karlovac, tu su projekti obrane od poplava Karlovca koje je vlada podržala i koje izvode Hrvatske vode, Centar za gospodarenje otpadom, vodno-komunalni projekti i niz razvojnih projekata poput ovog centra Nikole Tesle koji se financira kroz ITU mehanizam i koji obilježava činjenicu da je Nikola Tesla ovdje išao u školu. To je odmah u blizini gimnazije Nikole Tesle i veselimo se da je puno kreativnih ideja, doprinosa razvoju i županije i grada došlo upravo odavde, a vlada je tu s ciljem da pomogne i Karlovačkoj županiji i svim županijama u ravnomjernom regionalnom razvoju. Karlovačka županija za svoj rođendan dobila jedan od zasigurno najljepših poklona, a to je koncert onih najmlađih. U glazbenom paviljonu okupile su se razne vrtićke grupe iz dječjih vrtića Rakovac, Dubovac i Banija, a za ovu posebnu priliku doputovali su i iz Krnjaka, Tounja te Saborskog. Neki su pjevali, neki recitirali, no svi su se odlično zabavili i prenijeli svoju radost na sve prisutne. Nije nimalo lako nastupati pred velikim brojem ljudi, to znaju svi. Uzbuđenje, strah, nervoza čine svoje, pogotovo ako se radi o djeci. Glavni akteri naše današnje priče nisu s tim imali nikakvih problema. U društvu svojih teta i vršnjaka hrabro su stali na pozornicu i pokazali što su mjesecima ranije pripremali i pritom u svojim izvedbama neizmjerno uživali. Što ste pripremili za danas? Recitaciju. Recitaciju, kako se zove tvoja recitacija? E, baš hoću. Jesi li ju dugo učila i pripremala? Jesam. Jesi? A ti? Ista. Isto, što ti isto imaš recitaciju? Aha. I koliko si ti dugo to spremala? Moraš sve na pamet naučiti? Da. A ko ti pomaže ovako sa strane kad malo zapne? Teta. Pa to nama bio dio svakodnevnice naše jedne rutine u kojoj djeca se jako veselila, surađivala. Na kraju smo rekli zašto pripremamo to, onda su još više dobili poticaj i volju za tako nešto. I eto, nadamo se da će biti sve u redu. Inače, vole ovakve stvari, vole javne nastupe ili ipak imaju malo straha? Pa to nam je prvi put da idemo baš tako na neko javno mjesto. Inače smo nastupali u školi na takvim mjestima. Do sad nije bilo nikakvih problema. Pa veseli se putovanju sa busom i gužu i tako. Pa. I za ovaj nastup pripremili smo Nije lako bubamarcu. Kako ste se odlučili baš za to? Pa djeca nekako više preferiraju tu pjesmicu. Odabrali smo jednu drugu, ali nije baš išlo, tako da smo ipak ostali pri ovoj. Je li ovo vama prvi nastup ili ste već imali ovakvih? Prvi ovakav nastup, da. I koliko je dugo bilo priprema, koliko je trajala? Pa skoro mjesec dana, ali uvijek se mijenja grupa, neki fale, neka djeca su nedostajala pa neki su se pojavili, tako da vidjet ćemo kako će danas to ispasti. Nije lako buba marcu zum, zum zum zum, buba marina u škarcu zum, zum zum zum, između tolki buba mara zum, zum zum zum, iste boje, isti šara, znati koja je njegova mara, zum zum zum.
I za danas smo pripremili jednu recitaciju s kojom se evo već pa jedno dobrih mjesec dana zapravo bavimo. Tako da evo, jako smo uzbuđeni da prikažemo zapravo gradu šta smo točno to pripremili. Tako da evo, vidim i da su djeca uzbuđena danas cijeli dan. Pa evo, nadam se da će se svidjeti publici, da će djeca na kraju krajeva biti jako zadovoljna. Pripremili smo jednu pjesmicu. Dene, kako se zove, da recite njima? Mi smo male gljive. Gljive, mi smo male gljive. Aha, da. Jel bi ti nama to htio ovako prije samog nastupa za probu? Mama, ne mogu sad. Puno imam posla, moram sad stajati tu u redu sa mojim prijateljima. Koliko ti inače imaš godina? Imam 5. Aha, jel ti ovo prvi ovakav nastup? Da. Da? Jesi jako uzbuđen? Da. Znači ne možemo čuti ništa na ranije? Da. Da, ćete čuti već poslije. Svoje oduševljenje ovom prilikom nije krila ni zamjenica županice Karlovačke županije Vesna Hajsan-Dolinar, koja je od dječice na dar dobila i predivne bukete cvijeća. Kako sam i uvedu rekla, ovo je najljepši poklon za dan Karlovačke županije, za njezin 30. rođendan, a zapravo to su naša dječica, naše najveće blago. Zapravo sve što radimo u bilo kojem sektoru je za, upravo za ovu djecu, djecu koja bi trebala uživati u plodovima tih rada. Srce nam je veliko jer su svi oni radosni, bez obzira od kuda su došli. Da li iz Plašog, da li iz Lasinje, da li iz Krnjaka ovdje iz grada Karlovca, doista svi su sretni i sretno iščekivali svojih par minuta nastupa i to nas prije svega iznimno veseli. I doista da je ovaj projekt uvođenje vrtića u 7 jedinica lokalne samouprave bio upravo ono što toj zajednici treba, jesu ova djeca, jer su ona dobila priliku biti u predškoli, u organiziranom predškolskom odgojno-obrazovnom programu. Na samom kraju svi su zajedno zapjevali i zaplesali, te puni dojmova otišli svojim kućama. Grad Karlovac napravio je aplikaciju Registar nekretnina. Što sve u njoj možete pronaći, pogledajte u prilogu. Grad Karlovac imovinu i zemljišta u svom vlasništvu stavio je u aplikaciju Registar nekretnina. Pomoću te aplikacije koja je dostupna na stranicama grada, zainteresirani građani imaju mogućnosti vidjeti s čime sve grad raspolaže. Dostupni su podaci o nazivu nekretnine, vrsti, funkciji, statusu vlasništva i podaci o nekretnini i zemljišne knjige i katastarskog operata. Nekretnina Grad Karlovac vodi još od 2009. godine Registar nekretnina u jednoj aplikaciji koja je bila naša interna aplikacija i za potrebe grada gradske uprave. Aplikacija Registar nekretnina sadrži jako puno podataka, unutra su i svi naši ugovori i puno podataka koji ne bi smjeli biti javno objavljeni. Na taj način, iz više razloga, nismo javno objavljivali taj registar nekretnina koji nije znači bio prilagođen za javnu objavu. Čekali smo i donošenje uredbe koje je trebala propisati vlada sadržaj svih podataka tog javnog registra nekretnina, tako da smo u iščekivanju svega toga i u punjenju podataka u taj sami registar nekretnina nismo ga javno objavljivali. Grad Karlovac je u prethodnom razdoblju koristio aplikaciju Registar nekretnina koja nije bila povezana s GIS sustavom, što znači da nekretnine nisu bile pregledne na karti kao sada. Trenutno je u tijeku prebacivanje podataka. Do sada su u potpunosti prebačeni i uređeni podaci o stanovima i poslovnim prostorima koji se daju u zakup. Međutim, zbog velikog interesa javnosti, odlučili smo se da objavimo dio registra nekretnina, ali ne u ovoj aplikaciji koju smo imali do sada, zato što nam se nije činila prikladna, znači kao što sam već rekla, za javnu objavu, nego smo se odlučili da uzmemo jedan dodatni modul u GIS sustavu gdje se i prostorno mogu vidjeti naše nekretnine. Mislimo da će na taj način biti puno lakše i dostupnije svim građanima grada Karlovca. Gradska zemljišta koja su dostupna u registru izuzetno su popularna za kupovinu. Trenutno su najpopularnija građevinska zemljišta za izgradnju kuće. Odmah nakon slijede zemljišta koja ne čine samostalnu cjelinu, a nalaze se uz obiteljske kuće, gdje ljudi imaju želju širiti vlastito zemljište. Zemljište se kupuje putem javnog natječaja koji se raspisuje sukladno prijavljenim zamolbama građana.
To zna biti 5-6 puta godišnje. Dakle, vrlo često naši građani iniciraju prodaju, pogotovo naših zemljišta. Međutim, inicijativa ide i od strane grada Karlovca. Znači, za one nekretnine za koje mi procjenimo da nemamo gospodarski interes dalje korištenja takvih nekretnina ili nisu potrebne za realizaciju nekih gradskih projekata, stavljamo te nekretnine u natječaj. Dakle, kada zaprimimo jedno pismo namjere naših sugrađana, onda pokrećemo proceduru koja je propisana, kao što sam rekla, našim odlukama. Nakon što Povjerenstvo za raspolaganje nekretninama, koje se sastoji od stručnih službi kao što su urbanisti, stručnjaci iz Odjela za promet, imovinsko-pravne službe i Odjela za financije, odluče da se određena čestica može prodati, naručuje se procjenitelj koji daje cijenu nekretnini. Za kraj je potrebno dostaviti svu papirologiju zajedničkom procjeniteljskom povjerenstvu grada Karlovca i Karlovačke županije koje daje svoje mišljenje. Tek nakon njihovog pozitivnog odgovora se raspisuje javni natječaj u kojem je uvjetovana najniža cijena, a zainteresirani šalju ponude s iznosima koje su voljni dati. Javni natječaj su javni, na javni natječaj se može javiti bilo tko, bez obzira tko je podnio možda nekakvo pismo namjere ili iskazao interes. Natječaj je otvoren 15 dana, nakon toga se razmatraju pristigle ponude, donosi odluka o odabiru najpovoljnije ponude. Nakon provjere i svih ostalih nekakvih elemenata koji su propisani natječajnim uvjetima, dolazi do sklapanja kupoprodajnog ugovora. Prošle godine cijene su se kretale sukladno veličini zemljišta, namjeni i mogućnosti ili nemogućnosti gradnje, od 6 do 10 eura po metru kvadratnom za zemljišta van grada ili u predgrađima. U samom gradu su cijene bile nešto paprenije, pa je vidljiv raspon od 18 do 160 eura po metru kvadratnom. U prošloj godini najatraktivnije je bilo zemljište u Grabriku, a odmah zatim zemljište na Dubovcu, na kojem je planirana izgradnja POS-stanogradnje. Na 11. sjednici Ozaljskog gradskog vijeća najzanimljiviji je bio aktualni sat, na kojem su se pretresle mnoge teme. Najviše pozornosti privukao je SDP-ov vijećnik Giovanni Klanfar, koji, čini se, ne može pronaći zajednički jezik s gradonačelnicom Lidijom Bošnjak. Od zamjerki spram održanog VRC-a do nezadovoljstva radom tvrtke Azelija Eko, zaduženo je za upravljanje javnim površinama grada. U svemu je pronašao razlog za nezadovoljstvo. To se gradonačelnici nije nimalo svidjelo, pa mu je oštro replicirala nekoliko puta. Da li vi radite dobru promociju grada Ozlja ako gledate i, ne znam, komentirate svaku travku u Ozlju koja je, ne znam, malo viša nego bi trebala biti i ne znam ni ja što više. Ako komentirate ovaj VRC, zar je to najvažnije sad od toga VRC-a, zar je to najbolja promocija za građane grada Ozlja ili su možda neki benefiti za ove građane, za ove smještene kapacitete i za kompletno, rekla bih, za Žumberak nije područje grada Ozlja. Moje pitanje. Za Žumberak, Vivodina, tamo gdje je bio VRC, zar to nije područje grada Ozlja? Sve je to grad Ozlja. I sve je to promocija grada Ozlja. I žalosno je da vi vidite samo ovo loše. U sklopu arboretuma kod Šumarske i Drvodjeljske škole Karlovac danas su svečano otvorene šetnica Tomislava Lasića i šetnica Martina Šimunića. Također predstavljene su i dvije sadnice ukrasne trešnje koje je Rotary klub Karlovac donirao školi. Službeno su otvorene dvije šetnice u sklopu arboretuma Šumarske i Drvodjelske škole Karlovac. Jedna je posvećena arhitektu i projektantu arboretuma Tomislavu Lasiću, a druga Martinu Šimuniću, ravnatelju za čijeg mandata je i došlo do izgradnje arboretuma. Osvrnuo bi se zbog čega smo svi ovdje, to je na našeg bivšeg ravnatelja gospodina Martina Šimunića. On je po profesiji bio pedagog, međutim, on je saživio sa strukom šumarstva i obrade drva. I ovdje gdje mi danas stojimo, trenutno nalazimo se u jednom dijelu arboretum, međutim taj arboretum je velik dio grada, odnosno velik dio gradskih parkova. Prostire se na 16 hektara i u njemu je posađeno preko 1600 jedinki drva. Kako je on nastao? Duga je povijest nastanka arboretuma, to seže još iz davne 1980. godine, kada je ovaj dio uopće nije imao ni jedne biljčice, već je bilo puno rupa i neravnina. To je
bilo navaženo sa velikim brojem zemlje, odnosno puno je kamiona dolazilo ovdje, planiralo se područje i od tada se sadi na ovom području te drvenaste biljke. U procesu održavanja arboretuma sudjeluju učenici i zaposlenici šumarske škole. Arboretum je rado posjećivana šetnica, tako da je održavanje istog od velike društvene koristi, zbog čega su učenici još posvećeniji poslu. Tada u to vrijeme su oni zapravo pokrenuli nešto što evo mi danas uživamo, svi cijeli Karlovac. U ono vrijeme zaista je to bila jedna prava akcija koja je rezultirala evo upravo ovim ovdje. Bio sam i sam svjedok tada đak šumarske škole, kada smo sadili dio ovog prekrasnog sadnog materijala i nikad neću zaboraviti jednu sitnicu. Mi tada nismo znali da profesor Šimunić nije baš sam šumar, jel? Pa smo itekako ovoga brinuli jer smo znali da će proći upravo odavde pa do vatrogasaca ovim putem, pa će pogledati, pitati dečki kako ide. I jako smo pazili da taj javor bude uspravan, da slučajno ne bi bio par centimetara u lijevu ili desnu stranu, jer će nam direktor tadašnji prigovorit pa će nam biti neugodno. Pa smo to ravnali ovoga, tako da se našem direktoru šumaru to pokaže kao onako kako treba biti da dobijemo pohvalu, jel? Međutim, on je došao i rekao, dečki, ovo je predivno, svaka vam čast. Nama tada, učenicima šumarske škole, to značilo jako puno. To je bilo priznanje za naš rad. Prisutnima se obratila i kćer sada preminulog bivšeg ravnatelja Šimunića i naglasila koliko je taj arboretum bio zaista važan njenom pokojnom ocu. Jedan naš mali dodatak za Dan planete Zemlje, 22. travnja ove godine je bil. Mi smo arboretumu poklonili dve sadnice japanske trešnje pendule koji su njihovi učenici zasadili i to nam je negdje četvrta, peta akcija, jer smatramo u ime Rotary društva da je ovaj arboretum nešto od ljepših stvari koje se ovom gradu desilo posle rata. Arboretum je ponos Karlovca i svih onih koji sudjeluju u njegovom stvaranju i održavanju. Stalnim obogaćivanjem novim sadnicama zasigurno će postati još ljepši i još posjećeniji. Bespilotne letjelice sve češće se koriste u vojne svrhe za izviđanje i napad na ciljeve, kao i brojne civilne zadaće poput vatrogasnih zadataka, policijskog praćenja ili istraživanja terena. Karlovačko veleučilište o njima je održalo i regionalnu konferenciju. Veleučilište u Karlovcu domaćin je brojnih konferencija, a sada su na red došle specijalizirane multirotorne bespilotne letjelice. Tema ove regionalne konferencije jest razmjena stečenih znanja i iskustva vezanih uz istraživanje i razvoj navedenih letjelica te prezentacija objavljenih radova. To je projekt koji su financiran sredstvima Europske unije kroz operativni program konkurentnosti i kohezija za razdoblje 2014-2020. Prijavom na ulaganje u inovacije i znanost prvi poziv. Znači, projekt je 85% su financiran sredstvima Europske unije, što znači da ostalih 15% su financira korisnik i partner. Vrijeme provedbe projekta je 43 mjeseca, a sam projekt provodi se na području Karlovačke županije i grada Zagreba. Cilj projekta je razviti multirotorne sustave za razne primjene kroz kombinaciju teorijske analize, računalnih simulacija i eksperimentalnog ispitivanja. Tim stručnjaka proveo i simulacije različitih zadataka u različitim radnim uvjetima. Nadalje, eksperimentalne letjelice su projektirane, proizvedene i podvrgnute testiranju i korekcijama. Već tijekom istraživačkih aktivnosti radilo se na diseminaciji rezultata istraživanja, te je do sada objavljeno 8 radova u časopisima, 3 poglavlja u knjigama, te 3 konferencijska rada. Istraživački tim u kojem sudjeluju stručnjaci s Veleučilišta u Karlovcu i Fakulteta strojarstva i brodogradnje za svrhu projekta postavljaju istraživanje i razvoj specijaliziranih multirotora u svrhu povećanja znanstvenih spoznaja i proširivanja komercijalne primjene letjelica. Danas smo se okupili ovdje kako bi održali regionalnu konferenciju na kojoj će kolege znanstvenici održati svako svoje predavanje vezano na istraživanja koje su proveli u sklopu projekta.
Predavanje na ovoj regionalnoj konferenciji održali su Denis Kotarski, Petar Piljak, Josip Kasač, Tamara Petrović i Tomislav Radišić. Zanimljivost ovog projekta što su u okviru istog zaposlena i dva mlada znanstvena istraživača na veleučilištu u Karlovcu, te jedan na Fakultetu strojarstva i brodogradnje koji sudjeluju u svim projektnim aktivnostima, planiranje istraživanja, provedba istraživačkih aktivnosti te aktivnosti diseminacije i komercijalizacije. U Zavičajnom muzeju u Ozlju otvorena je 8. međunarodna izložba Čipke kojom se i dalje nastavlja promicati Jalba kao naše nematerijalno kulturno dobro te umrežavati čipkare iz cijele Hrvatske i šire. Na izložbi se predstavljaju čipke iz Hrvatske, Slovenije, Bugarske, Norveške i Češke. Fokus je ove godine stavljen na stare tradicijske čipkarske izričaje na narodnim nošnjama, prije svega na zastore i košulje. Pokušava se također promicati implementacija čipke u novim suvremenim proizvodima, bilo da se radi o suvenirima, odjeći, ukrasima, nakitu ili drugim vrstama te oblicima primjene. Čipkom se većinom bave starija populacija kod nas u Hrvatskoj. Recimo dok je to u starim zemljama kao što su Češka i Norveška, kod njih je zapravo više uključena i mlađa populacija, jer su počeli od čipke proizvoditi razne uporabne predmete, suvenire, instalacije, zapravo prelaze možda iz nekakve tradicije u umjetnost, jer u tome vide budućnost i nekakav interes za mlađe generacije, dok je to kod nas većinom na razini kulturno-umjetničkih društava i starije populacije, tako da je i cilj ove izložbe uključiti mlađe ljude i pokazati im zapravo koje su mogućnosti čiparskih radova i što se od njih može napraviti. Ono što je možda najzanimljivije je to da se čipka radi različitim tehnikama, na tkalačkim stanovima, batićima, iglom i koncem. Kod nas u Ozlju na lucnju, odnosno zapravo, ja bih rekao, kao na nekakvom prijenosnom tkalačkom stanu. Zatim zanimljivo je vidjeti tradicijske nekakve predmete u odnosu na nekakve moderne instalacije. Vidjet ćete da ovdje ima puno rasvjetnih tijela koje su zapravo napravljene od čipke. Ima igračaka, recimo iz Češke, jedna gospođa je, kad je dobila svoje prvo dijete, odlučila zapravo sve igračke napraviti kroz čipku. Dakle, tako da je to nešto isto ovako vrlo zanimljivo. I ono što je možda posebno ove godine, dakle ove godine obilježavamo 20. obljetnicu konvencije o nematerijalnim kulturnim dobrima, tako da je evo, možda i ovo pokazatelj koliko nam je ta nematerijalna kulturna baština važna. Interes ljudi je velik. Svakodnevno pristižu iz svih krajeva županije pa i šire kako bi pogledali ovu zanimljivu i nesvakidašnju izložbu. Interes je jako dobar i uglavnom su vrlo zainteresirani za čipkarstvo. Mi smo ove godine odlučili imati u 5. mjesecu svaki vikend radionice čipke. Krećemo već sljedeći vikend sa radionicama svetomarske čipke, zatim će biti radionice Trške jalbe, križevačke, čunčane čipke, dakle kroz cijeli 5. mjesec imamo raspored i evo, ovim putem pozivamo sve zainteresirane da nam se pridruže. Radionice su po 2 sata traju, vrlo su jednostavne i evo, pristupačne za sve. Izložba Čipke bit će otvorena 44 dana i vjerujemo da će svi zainteresirani moći uživati u prekrasnim rukotvorinama iz naših i stranih čipkarskih središta. Povodom Europskog dana međugeneracijske solidarnosti učenici glazbene škole Karlovac štićenicima Doma za starije i nemoćne Sveti Antun poklonili su svečani koncert. Stariji su tako mogli čuti skladbe Chopina, Lotke, Kalinskog i drugih koje su izveli mladi klaviristi i solo pjevači. Ovakvom suradnjom starijim osobama osigurava se socijalna uključenost. Inicijatorica je profesorica klavira Marijana Pajić, a ovo je tek početak proljetne kulturne sezone Doma Sveti Antun i glazbene škole. Iskreno, ja sam kao srednjoškolka isto tako nastupala, mene moja profesorica klavira u Zagrebu vodila po domovima umirovljenika i ostala mi je jako lijepa to uspomena kao jedna vrlo korisna i lijepa gesta i da ne sviramo samo sebi u sobi, nego da podijelimo to sa našim građanima, a pogotovo ovako ranjivom skupinom.
Odlične vijesti stižu iz Veslačkog kluba Karlovac. Tim Jarnjević je na osnovu svojih rezultata pozvan od izbornika hrvatske reprezentacije na pripreme izborne vrste i nastup na velikoj juniorskoj međunarodnoj regati u njemačkom Münchenu. Ovo će biti za Tina ogromno i neprocjenjivo iskustvo, a za naš klub iznimna čast i ponos, javljaju iz Veslačkog kluba Karlovac. Promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima. U unutrašnjosti mjestimice poslije podne i navečer pljuskovi s grmljavinom. Vjetar uglavnom slab, a uz obalu do umjereno jugo i jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka od 6 do 10, a na Jadranu od 11 do 15. Najviša dnevna uglavnom između 19 i 23 stupnja. U jutarnjim satima na cestama unutrašnjosti vidljivost će mjestimice biti smanjena zbog magle, a može biti mokrih i skliskih kolnika. Pojačan promet očekujemo na važnijim cestama te gradskim prometnicama i obilaznicama, a vožnja u koloni uz zastoje moguća je na dionicama cesta gdje su u tijeku radovi. Vozače pozivamo na dodatni oprez i strpljenje te poštivanje prometnih propisa i ograničenja u zoni radova. Na graničnim prijelazima s Bosnom i Hercegovinom i Srbijom povremeno će biti pojačan promet osobnih i teretnih vozila, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.